Poštovani gledatelji i gledateljice, sada ću vam pokazati što se nalazi u poklon boksu pod brojem 35. Evo, prvo što sam izvukla je ova predivna ogrlica. Budite sigurni da ako ovako nešto nosite, sigurno ćete biti primijećeni. Itekako je unikatna. Podsjeća ovako malo na nekakve koraljne grebene. Definitivno neka ljetna kombinacija. Stvarno predivna ogrlica, možete ju nositi stvarno na jako puno kombinacija, pogotovo ako volite malo otvorenije majice. Ovo je super ogrlica za tako nešto. Idemo vidjeti što se tu još nalazi. Aha, evo ga, imamo sunčane naočale brenda Gecko. Dakle, kao što možete vidjeti, zatamnjena svjetla, onako malo na tamno plavu crnu boju i imamo taj zapravo prozirni prijelaz oko samih leća. Izgledaju stvarno jako dobro, malo čak i neobično, ali volimo malo biti inovativni u ovim ljetnim mjesecima. I idemo vidjeti što nam se to još zadnje sakrilo u ovom poklon boksu. Dakle, ovdje imamo jedan set njege za tijelo, veganskih proizvoda, pa tako tu imamo body lotion, kremu za ruke i ovdje se nalazi, ako se ne varam, gel za tuširanje. Ono što ću vam naglasiti je da su ovo veganski proizvodi, tako da ako inače malo više volite brinuti o prirodi, ovo je definitivno nešto za vas. Što se tiče dakle samih mirisa, to su oni najljepši ljetni mirisi i budite sigurni da nećete biti razočarani. Pa tako imamo dakle ovaj predivan set njege za tijelo, kao što sam rekla, losion, krema za ruke i gel za tuširanje. Malo ćemo još proći pokazati ove predivne sunčane naočale, stvarno su jako zanimljive. Malo neobične, ali definitivno fora za isprobati. I isto tako šta nam je još ostalo? Ostala nam je ona predivna ogrlica koja je itekako upečatljiva. Definitivno podsjeća na male koralje i budite sigurni da ako nosite ovako nešto da ćete biti primijećeni. Ako vam se svidio ovaj poklon boks, nemojte dugo oklijevati, nego ga samo naručite jer ćete dobiti predivnu ogrlicu, sunčane naočale i set njege za tijelo.